Sutra je na rasporedu većina utakmice 11. kola treća Hrvatske nogometne lige u kojem Antinska mladost u derbiju začelja gostuje u Koprivnici, dok nogometaši Vukovara 1991. na domaćem terenu u lokalnom derbiju dočekuju BSK iz Bijelog brda. Inače, na klupi iz Vukovarskog treća ligaša došlo je do promjene. Klupsko čelništvo odlučilo je Ivicu Radoša razriješiti dužnosti trenera seniorske momčadi i rasporediti ga na novu du dužnost u Klubskoj školi nogometa, a novim strategom imenovan je Goran Meštrović, inače županijski nogometni instruktor. Usput početak sutrašnjih utakmica zakazan je u petnaest i trideset minuta.